Pozdrav ljubitelji 3D printanja i modeliranja. Danas ćemo se baviti više modeliranjem i to na jednoj platformi koja se zove Tinkercad. Pogledajte u nastavku o čemu je zapravo riječ. Ako to još niste učinili, upišite Tinkercad u tražilicu i prijavite se e-mailom u platformu. Prijava je potpuno besplatna. Ovo je radni prostor, na desnoj strani se nalaze padajući izbornici s gotovim modelima, a na vrhu su naredbe za dupliciranje, kopiranje i sl. Danas ćemo modelirati ukrasnu kuglicu za bord. Koristit ću osnovne oblike iz kojih sam odabrala kuglu i shape generators iz kojih sam uzela pahuljicu. Na kuglu sam zalijepila pahuljicu. A idući korak mi je duplicirati kuglu. Kliknut ću na kuglu, odabrati naredbu Duplicate and Repeat i zatim ću duplikat odvojiti sa strane. Promijenit ću mu dimenzije i izgled. Prvo ću je povećati, a zatim ću učiniti praznim prostorom. Potrebno je također i visinu povećati, a zatim taj duplikat ću smjestiti tako da prekrije ovu plavu kuglu i djelomično pahuljicu koja se nalazi na njoj. Duplikat mora u potpunosti prekriti kuglu sa svih strana i pahuljicu djelomično tako da otprilike polovica je izvan duplikata. Nakon toga ću odabrati u osnovnim oblicima kocku. Tu kocku ću povećati i to tako da prekrijem u potpunosti kugle i pahuljicu. Duplikat će ostati malo izvan ove kocke, odnosno kvadra. Idući korak mi je sakriti kvadar odabirom lampice desno na vrhu. Potom ću kliknuti na dupliciranu kuglu, držati Shift na tastaturi, otkriti kvadar i kliknuti na njega, te sve skupa grupirati odabirom naredbe Group na vrhu ove stranice. Nakon toga ću kvadar učiniti praznim oblikom i na isti način ću ga spojiti s pahuljicom koja se nalazi na plavoj kugli. Na ovaj način smo dobili pahuljicu koja je zaobljena prema obliku kugle na kojoj se nalazi. I idući korak je sad napraviti alkicu na kugli na kojoj ćemo moći pričvrstiti ukrasnu vezicu. Alkicu ću odabrati iz osnovnih oblika, odnosno torus,
i prilagodit ću njegove dimenzije. Tako da on odgovara u biti kugli na koju ću ga postaviti. Prije zapravo potpune izrade alkice ne smijem zaboraviti jednu vrlo bitnu stvar, a to je spojiti ovu kuglu i pahuljicu. Odabrat ću i kuglu i pahuljicu, odnosno obje ću ih označiti. I na vrhu stranice desno kliknuti naredbu Group. Tako će one postati jedan oblik. Sad se možemo vratiti izradi alkice. Dakle, ponovno sam odabrala torus. Prilagodit ću njegovu veličinu. Podignut ću malo ovu alkicu od radne površine i uspraviti za 90 stupnjeva. Pokušat ću je smjestiti tako da bude što je moguće više na sredini ove kuglice. Još nekoliko puta ću joj promijeniti dimenzije, a i oblik kako bi što više pristajala kuglici na kojoj će se nalaziti. Dok to radimo, koristim se perspektivom, odnosno kockicom na lijevoj strani koja mi pomaže kako bih što bolje mogla vidjeti gdje mi se nalazi kuglica, alkica i kako bih ih što bolje mogla zapravo prilagoditi jednu drugoj. Kako bih bila 100% sigurna da mi se alkica nalazi na sredini vrha ove kuglice, koristit ću naredbu Align koja se nalazi na desnoj strani na vrhu stranice. I to tako da ću prvo odabrati i kuglicu i alkicu koja je sad na njoj. A zatim ću kliknuti na Align. Kad kliknem na Align, pojavit će se crne točke. Odabrat ću ove točke u sredini. I sad sam sigurna da je moja alka na sredini ove kuglice. Ostaje mi još spojiti kuglu i alkicu. Evo sad kad sam to učinila, mogu eksportati ovaj model
u STL formatu. Odabrat ću export na vrhu desno, STL i preuzet će se na moje računalo. Nakon toga ću moći započeti pripremu za printanje. Kuglica će uskoro na printanje, a dok sam modelirala nju, printala sam i Snješka i Pahuljice. Tako da ja sam skoro pa spremna za Božić. Vidimo se u idućem videu. Pozdrav!